Ovogodišnji Zošem Bal uistinu je poseban jer predstavlja 20. jubilej Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Došli na 6. jubilarni bal Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Hrvatska, evo, za koji mjesec, manje od mjesec dana, zapravo ulazimo i u Schengen, ulazimo u eurozonu, već smo dio Europske unije, dio smo NATO, znači dio smo nekako najelitnijeg tog svjetskog kluba. Ali za Zagrebačku školu ekonomije i menadžmenta ova godina je bitna zato što slavimo našu 20. obljetnicu. Znači, točno prije 20 godina upisali smo svoju prvu generaciju. Životu prolazi. Prolazi mladost, karijera, obitelj, bogatstvo, prolazi čak i život. Ono što ostaje su samo naša dobra ili zla djela. Jer ko što kaže se na web stranici zaklade, ako ne možete promijeniti život, promijeniti cijeli svijet, promijenite barem sudbinu jednog čovjeka. Hvala vam lijepo. Putem bih se želio zahvaliti u svoje ime i u ime svih stipendista zaklade Ivana Hodak, donatorima i svim studionicima bala koji podržavaju rad zaklade, a posebno profesorici Ljerki Mintas Hodak koja je osnivačica zaklade. Zahvalni smo vam na pažnji i ulaganju u nas studente. Uživajte u večeri. For you a warm embrace to make you feel my love. When evening shadows and the stars appear, and there is no one there to dry your tears, I could hold